Kandidata za gradonačelnika grada Knina, gospodina Nikole Blaževića i kandidatkinje za zamjenicu gradonačelnika, gospođe Sanje Bebek, koji su izabrani od strane gradskog odbora Hrvatske demokratske zajednice grada Knina. Dame i gospodo, poštovani sugrađani, poštovani kolege iz Hrvatske demokratske zajednice, poštovani predstavnici medija, danas ovdje u Kninu na Trgu Ante Starčevića i da mogu najaviti svoju kandidaturu za gradonačelnika grada Knina na lokalnim izborima koji će se održati 16. svibnja ove godine. Kada sam zapravo osjetio i građansku, ali i političku obavezu da se kandidiram za ovu časnu dužnost. Veliki broj naših građana prije 4 godine dao je povjerenje nezavisnoj listi obećanjima da će grad biti bolji, obećanjima o blagostanju, o boljem životu naših građana, o stručnjacima koji dolaze napraviti nešto veliko u Knin, o sprječavanju iseljavanja, o povratku onih koji su otišli, investitorima koji dolaze samo čekaju da se dogode izbori. Međutim, danas, 4 godine nakon ovih izbora, sa sigurnošću možemo reći da stanje nije bolje. Tako će stanje puno lošije nego je bilo. Priče od prije 4 godine napušta grad i neobavljena posla i dokazuje zapravo da je Knin, koji je njegov grad, bio usputna stranica, stanica u njegovoj karijeri. A zapravo rekao već i drugi druge pozio je objekom. Ide prema Šibeniku i u amanet nam ostavlja svoje pobočnike, svoje zamjenike i listu, nezavisnu listu Marka Jelića iz 2017. godine, koja je oskrnavljena za one najbolje što je bilo na toj listi. I zato govorimo ne, ne toj listi i ne nastavku takve politike i zato smo poslali poruku sa plakatom koji je bio u gradu Kninu. Jer sada nisam nikada mesija, nikada samo prozvani spasitelj grada Knina. Ja sam takvima koji su najbolji među nama dati odrešene ruke da rade ono što najbolje znaju. Predstaviti život grada Knina, u tom smislu ćemo promovirati programe koji će nastojati da oni koji žele tu trajnije ostati, da to i učine. Da, svi će oni izložiti svoj program kandidatima Hrvatske demokratske zajednice, da će imati potporu svih građana. U tom smislu na kraju vam se zahvaljujem na potporu vama koji ste došli, onima koji će dati svoj glas Hrvatske demokratske zajednice. Živjeli Bog i svako dobro. Zahvaliti na povjerenju, podršci da ću se kandidirati kao zamjenica gradonačelnika grada Knina na listi HDZ-a na idućim predstojećim izborima. Ovo je za mene velika čast, odgovornost i obveza prema svima vama, dragi Knjinjani i Knjinjani. Radom na terenu prepoznala sam sve sa građanima, prepoznala sam sve njihove probleme s kojima se oni suočavaju. Znanje, iskustvo, uloži, provođenje programa HDZ-a. Primijetila sam što me najviše i poticalo na ovu moju odluku da nisu realizirali velike infrastrukturne projekte koji ovaj grad zaslužuje. Nemamo razvoja ni gospodarstva ni turizma. Kao gradonačelnica grada Knina, pokrenimo se budućnost zajedno.